Danas se obilježava Svjetski dan sreće. Također danas, to jest večeras, 2 minuta prije 23 sata, obilježava se početak proljeća. Postoje li ljepši gosti za obilježavanje sreće i početka proljeća od koleginice Anice Vujadinović i djevojčica iz vrtića Dragan Radulović? Anice, dobrodošla. Dobro jutro i na tebi i svim gledocima i hvala što si nas ugostila. Evo i malo prije smo rekli da mislim da nijesi imala ljepše goste, naravno mislim na 4 divne djevojčice iz vrtića Dragan Radulović koje su jutro sa nama. Djevojčice, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Neću vam smetati, bojajte vi za sad, može? Da. Anice, prije svega srećan rođendan. Hvala ti. Moram poželjeti i hvala ti puno što si odlučila da i dio svog rođendana provedeš sa nama. Pa, mislim da nije se mogla naći ljepši način, naravno uz jednu veliku ljubav kao što je novinarstvo sa druge strane i djece i naravno uvijek mi je drago da sam tvoja gošća, srce ti hvala i na lijepim željama kao i uvijek. Uvijek mi je i zadovoljstvo. I sad s obzirom na to da se danas obilježava Svjetski dan sreće, nekako samo se nameće pitanje šta to za tebe predstavlja sreću? Pa eto, ajde da onda podrazumijemo sve one stvari koje se uvijek pominju kao prioriteti što su zdravlje i neki mir i blagostanje i najljepši odnos sa najbližim ljudima. Rekla bih da je novinarstvo u velikoj mjeri sreće. To sam baš juče sa jednom koleginicom iz Srbije koja se bavi poslom koji mi komentarisala da praktično ne postoji ljepša profesija od ove. Svakodnevno vam donosi neku novu radost, novo zadovoljstvo. Tu je svakako i odnos sa djecom. To je za mene jedna velika sreća. A onda sa neke privatne strane često ističem brata Luku i neki odnos sa njima, ali bih voljela istići i uspjehe koje postiže stariji brat o kojem nešto manje govorim, tako da smatram da je i to neka vrsta sreće. Također ples svakodnevno, zatim evo svi lijepi trenuci koje dijelimo i u ovoj firmi, sreće i proljeće i sa neke strane i slobodan dan koji nekada čak i nemamo, ali opet lijepo nam padne kada su ovako lijepi i sunčani dani koji će sve više biti u narednom periodu. Da upravo pominješ lijepe i sunčane dane, onako pomenula sam da večeras počinje proljeće. Šta proljeće znači za Oblačići za tvoju emisiju? Onako pretpostavljam negdje više terenskih snimanja, što negdje djeci pretpostavljam više odgovara. Pa svakako da jeste. Evo baš za nekih pola sata u vrtiću Dragan Radulović, kog su dio i ove divne djevojčice, biće organizovan jedan maskenbal. To je naravno početak neke sezone maskenbala. Pretežno su oni karakteristični za period jeseni i za ovaj period kada je proljeće, jer svi znamo da dokom zime pretežno su djeca u vrtićima ili u nekim zatvorenim prostorima. Svi koji prate Oblači znaju da je to emisija koja nije tipična za studio, već smo pretežno na terenu i nekako se radujemo svakom sunčanom danu. Iako je naziv same emisije Oblačić, svi smo vedri i kada je zima, naravno i kada je jesen, ali nekako mislim da je i djeci ljepše i da su same boje ljepše i ambijenti kada možemo da budemo vani i kada smo ovako, kada je proljeće, kada smo u parku, kada smo na nekom dječjem festivalu, sada će na trgovima biti brojnih manifestacija širom Crne Gore koje često ispratimo, bit će i plesa, bit će i druženja, predškolske ustanove naravno organizuju brojne dešavanja kada ispraćaju svoje predškolce u prvi razred, tako da nekako mart, april i maj su mjeseci kojima se posebno radujemo i vjerujem da nekada ne stignemo sve da ispratimo koliko je dešavanja, evo bit će za vikend čak i na primorju brojnih događaja, tako da sve dok ne dođe ljeto, kada se odlazi na raspust i kada je broj djece manji, onako se družimo na najljepši mogući način. Pomenulo si već interesantne manifestacije za djecu koje tek slijede. Moram te pitati, nekako u posljednje vrijeme, to je posljednjih godina, djeci se sve više zamjera kako nisu kreativni, nekako telefoni, društvene mreže. Kako je tvoje iskustvo kroz Oblačić? Čini mi se negdje da ti baš imaš sreće i ljubavi sa kreativnom djecom. Baš tako. Ja stvarno smatram da to i nije baš toliko strašno kao što često i predstavljamo. Smatram da ima toga, ali Bože moj, to je danas takvo vrijeme. Ja često kažem da ne volim ni da kritikujem toliko djecu jer ne smatram da je moja uloga ta, već da im onako dam neki drugi i ljepši način kako bi oni mogli da ispune to vrijeme. Evo kao što gledaoci mogu da vide, ove djevojčice sada vrlo lako su se zabavile. Dali smo im papire na kojima je nešto vrlo jednostavno naslikano, dali smo im flomastere i to i same učiteljice znaju koliko one vole da uživaju tome i djevojčice i dječaci naravno. Evo i proljeće sada kada dođe, bit će naravno više mogućnosti da se družimo u parkovima, u dvorištima vrtića koji svaki vrtić naravno i posjeduje i mnogo je kreativne djece. U velikoj mjeri sigurno sam da zahvalnost ide i nastavnicama i učiteljima koji se njima rade ne samo u vrtićima već i u osnovnim školama pošto smo često i njihovi gosti, tako da i škole za neke sportove i škole za umjetnost, tako da zaista smatram da ima mnogo kreativne djece i
vrlo se radujem kada nas pozovu da predstavimo nekog od njih, tako da Oblačit će u neku ruku i emisija namijenjena upravo toj djeci. Dakle, da se čuje za njih, jedan minut za njih mnogo znači, a samim tim i nama jer smo predstavili neko novo djece i pružili mu mogućnost da prikaže neki svoj talent. Onda mislim da je pravo vrijeme da se posvetimo njima, onako dosta tako smo je. Ja i ti pričala. Djevojčice, dopada li vam se kod nas u studiju? Da. Dopadili vam se radovi koje smo vam pripremili, uživate li da bojate? Da. Recite mi, pošto danas pričamo o sreći, šta je za vas sreća? Evo, ko ćemo od tebe da krenemo. Šta je za tebe sreća? Kad si bila najsrećnija? Sretna sam kad su mama i tata ponosni na mene i kad brat i sestra žele sa mnom da se igraju. Igraju li se brat i sestra sa tobom? Da. Jesu li stariji od tebe? Pa, jeste brat, a sestra mi je mlađa. Jesu li ponosni tvoji roditelji na tebe? Što misliš? Pa, jesu. Sjajno. Hoćemo li dalje? Petra. Da. Petra? Kada si ti srećna najviše? Najviše sam srećna kad počne proljeće. Kad počne proljeće, da li tad uživaš, šetaš, da li je to park, kućni ljubimci? Pomenula si mi da imaš ljubimce, je li tako? Da. Kojeg ljubimca imaš? Ribicu. Kako se zove? Peggy. Peggy, i zamisliš li nekad želju, ili zlatna ribica? Da. I ispunjava li želje? Ne. Ne? Možda se popravi. Kako se zove, zaboravila sam? Ema. Ema. Možeš gledati tamo je kamera. Ja sam najsrećnija kad mama i tata dođe da me voda suđe, da se papiše njim kad me vode u Egipat u tamo druge države i tamo. Voliš znači da putuješ i da šetaš? Da. Sjajno. I ti? Lejla. Ja volim kad idem na Žabijak sa djedom kod djeda. Šta radite tamo? Tamo se sankamo na snijegu, na žabijaku, igramo se. Voliš skijanje i sankanje? Ja umijem da se sankam, ali ne baš da skijam. Aha. A voliš li više ljeto ili zimu? Kad više uživaš? Na ljeto. Kako? Na ljeto. A na ljeto? Ok, a recite mi, koja još osim sreće, koja još osjećanja postoje? Kako još možemo da se osjećamo? Ljuto. Ljuto? Kako još? Tužno. Tužno, ja se nadam da nisi često tužna. Nisam. Kako još možemo da se osjećamo? Možemo se osjećamo radoznalo. Radoznalo? Kako još? Imamo li još neku ideju? Srećno. Srećno? Veselo. Veselo. A recite mi, pošto pričamo o sreći, koje su to, evo vi danas bojate neke crteže na temu sreće, koje su to boje koje vas najviše podsjećaju na sreću? Crvena. Crvena? Roza. Je li crvena još boja i ljubavi? Roza. Roza. Ljubičasta. Vama su sve boje srećne boje, ili tako? Da. E, moramo da pomenemo da ste pripremili interesantne recitacije za nas. Da, jesmo. Ko ćemo li, koja će da počne prva? Jesmo se sa tobom dogovorili? Da čujemo. Htjela sam nešto u pjesmi da kažem. Ispašće sada da te lažem. Zaboravih ono što sam reći htjel, to nikako nisam smio. Znam samo da mi je hitno i da je vrlo bitno. Znam da je mnogo važno osjećanje neko snažno. Javit ću ti kad se sjetim, do neba ću da poletim. Napisat ću pjesmu novu, nastavak za pjesmu ovu. Ko je sljedeći? Kojim ćemo radosledom? Hoćeš ti? Ne bude igri slično nekoj priči što se voli, zar to nije fantastično biti prvi put u školi, neko novo društvo steći, znanje, mudrost, vaspitanje, biti bolji, biti veći, to je pravo osjećanje. Dobrodošli u svijet knjige. Dječji savez tebe čeka, da umanjiš svijetu brige ovog časa, ovog trena. Bravo! Sjajne ste. Dalje? Nas dvije. Hajde. Možeš ostati da sjediš, slobodno. Biti dobar nije loše, od radosti ćeš kuću sviti, u njoj imaš jedno ćoše, baš je dobro dobar biti. Kad cvjetovi kroz živote, dobrote se tebi nude, ne znaš šta ćeš od dobrote, sjetaš samo dobre ljude. U čovjeku dobro mekom, dobrota je našo stan,
stanuje u srcu mekom. Dobro je ko dobar dan, dobrota je poput kiše, s njom ćeš sreću dovatiti, dobar kao hljeb, pa i više, baš je dobro dobar biti. Bravo. Sjajne ste, djevojčice. Još moram za kraj da vas pitam, i ovdje imamo dvije zlatne ribice, ne znam jeste li vidjele. Ja ne znam ispunjavaju li želje, ali hoćemo li da probamo? Da. Da zamislite po jednu želju i naredni put kad budete gostovale da nam kažete su li se ostvarile. A smiju li, još moram da pitam, smiju li želje da se kažu? Ostvari li se želje ako kažete na glas? Ne. Onda u sebi. Hoćemo da ih zamislimo? Da. Ajmo. Ovo su ozbiljne neke želje. Ali baš, gledaj kako su se ozbiljile. Jeste li zamislile? Ja jesam. Ja isto. Ja se nadam da će vam se sve želje ostvariti. Možete da nastavite da bojate, sad da uživate. Anice, moram te pitati, s obzirom na to da ti je rođendan, ja mislim jedno neočekivano pitanje. Da mi izdvojiš poklon koji te do sad najviše oduševi. Evo, za sve ove rođendane. Nekako, šta ti je možda najmilije bilo što si ikada dobila? Pa, možda to nije bio poklon koji sam dobila, ali svakako koji sam doživjela. Evo, neko bude prošle godine kada su koleginice Tina Perović i Vladana Strunjaš mi priredile iznenađenje. Gostovali su momci iz Skyway. To je nekako bilo neuobičajeno. Rekla sam da mi, baš sam prije par dana rekla kako mi je to bio jedan poseban poklon i poseban rođendan i nešto što ću sigurno pamtiti. Smatram da se to ne može nadmašiti i ne smatram da bi to i trebalo da se nadmaši, već da ostane tako kako jeste. Tako da im i ovom prilikom zahvaljujem nekako, evo, i na dan danas mislim o tome i smatram da ću tako i misliti ne znam koliko godina još kada prođe i od srca im zahvaljujem i ovom prilikom što su eto na taj način mi uljepšali rođendan. Nadam se da ćeš imati još puno takvih rođendana. Hvala puno. Moram upomenuti za sam kraj, danas obilježava i Svjetski dan pozorišta za djecu, ili tako? Pripremili smo nešto i na tu temu. Jeste. Evo, pa nekako znaš i sama da su ovi međunarodni dani koji se obilježavaju širom svijeta za nas i za našu profesiju dragocjeni, zato što nam nekako i pomognu na koju temu da se usmjerimo i slično, osim, dakle, dana sreće o kom ćemo govoriti u predstojećem Oblačiću u nedjelju. Naravno i u emisiji Living Room će biti tako. Samo će biti drugi sagovornici, naravno, i malo ozbiljnije teme. Dakle, osim Međunarodnog dana sreće koji ćemo obilježiti i sa djecom, tu je i Međunarodni dan, odnosno Svjetski dan pozorišta za djecu. Tom prilikom bit će priča o malom ateljeu Arlekin, dakle školici glume koju smo posjetili ove sedmice. Upravo će gledalci nakon ovog razgovora imati priliku da vide jedan dio recitacije koje smo tom prilikom zabilježili. Školom rukovode glumice Ivona Čović-Jaćimović, Žana Gardašević, Bulotović i Žaklina Oštir. Mahom su bila djevojčice sa kojima smo se družili, ali pretpostavljam da će biti i dečaka kada opet ih budemo posjetili, tako da, dakle, i u ove nedjelje i narednih nedjelja bit će priče i o tome. I eto, nekako pozivam svu djecu da što više idu u pozorište ovom prilikom, jer smatram da je to zaista dragocjeno. Znam da sa školama i vrtićima često posjećuju, da su i na repertuaru brojnih pozorišta i gradskih i nacionalnog teatra i predstave za djecu, tako da pretpostavljam da posebno uživaju i vjerojatno su to bajke koje su im najinteresantnije, ali pozorište je zaista divno i zaista bih voljela da što češće idu tamo. Anice, puno ti hvala što si izdvojila vrijeme i još jednom posebno ti hvala što si izdvojila vrijeme na svoj rođendan. Hvala tebi od srca na svemu i na lijepim željama i na gostoprimstvu. Uvijek je zadovoljstvo biti tvoje gošće. Djevojčice, hvala i vama. Hoćemo li jednom da mahnemo svim mamama, tatama, drugarima, bakama i dekama? Onu tamo kameru, može? Da.